Posljednja nesreća bila je u prosincu 2022. kad je kraj Voćina pao MiG-21. 2020. kraj Škabrnje srušio se zrakoplov tipa Zlin, pri čemu su poginuli instruktor i kadet. Ostavku je dao tadašnji ministar obrane i potpredsjednik vlade Damir Krstičević. Najteža nesreća bila u srpnju 2007. u Vukovaru, kad se nedugo nakon poljetanja srušio vojni helikopter Mi-8, pri čemu je poginulo 3, a čak 7 ih je bilo ozlijeđenih. Prema procjenama, posada nestale podmornice ima zraka za manje od 24 sata. Kontraadmiral John Maugh rekao je kako će nastaviti raditi i uključivati sve resurse u potragu, sve dok postoji prilika za preživljavanje. Nije bilo mnogo uspješnih spašavanja iz potonulih podmornica ili ronilica, a uspješne misije spašavanja nisu bile ni izdaleka tako duboke kao ova. Mateo Kovačić novi je igrač Manchester Citya. Londonskom klubu pripast će fiksnih 29 milijuna eura, a još 6 milijuna im može sjesti na račun kroz razne bonuse. Kovačić će u narednih nekoliko dana obaviti liječničke preglede, nakon čega će ugovor biti potpisan. Za Plavce je Kova odigrao 221 utakmicu, zabio je 6 i asistirao za 15 golova.